5 lijevo, sjeci u 1 desno, u 2 lijevo i 3 desno i most i 2 lijevo i kratak 5 lijevo, 4 desno i 6 lijevo i 4 lijevo, dugi pooštrava, grba i 4 desno, izbočina i 6 lijevo, ne sjeci na asfalt, most 200. Tri desno, pooštrava, ne sjeci 120. 6 lijevo, ne sjeci 30, 1 desno, dugi 100. 3 desno, u dubina 40, desno 6, dugi, desno 3, ne sjeci 200. Skok, lijevo 4, ne sjeci, skok koči preko izbočine, drži se sredina, skok, desno blagi, dugi, preko izbočine, grba 200. Lijevo 4, ne sjeci, desno 2, plus, preko izbočine 70, desno 2, dugi, pooštrava 3, 60, lijevo 2, dugi, preko izbočine, pooštrava u 4, preko izbočine, lijevo 5, 70, desno 6, 60, lijevo 4, dugi, pooštrava, nastavlja preko izbočine 100, blagi desno.